Nedostatne zalihe krvi, pogotovo krvnih grupa A pozitivna i nula pozitivna, nagnali su Riječki KBC i Crveni križ da pozovu sve darivatelje da daruju krv na drugom katu poliklinike KBC-a Rijeka. Akciju je prepoznao Hrvatski nogometni klub Rijeka koji je u znak zahvalnosti plemenitim darivateljima darovao ulaznice za prvu ovogodišnju HNL utakmicu, ovu subotu na Rujevici protiv Gorice. Mi u nogometnom klubu htjeli smo se pokazati zahvalnost prema ovim ljudima na ovoj humanitarnoj gesti. Nećemo mi dati krv, ali daju oni krv redovno. Znamo kakva je potreba za krvi, evo isti znak zahvalnosti je taj. Akciju su prepoznali u Riječkom sportskom savezu, gdje su učinili sve kako bi što više sportaša pomoglo ljudima kojima je krv prijeko potrebna. Pa čim smo čuli evo da iz KBC-a Rijeka dobili informaciju da nedostaje krvne grupa A plus i 0 plus, organizirali smo u HIP-u akciju, dakle čuli se sa Riječkim sportskim savezom, angažirali sve naše klubove i udruge da su što većem broju danas odazovu i da daruju krv i da pokažu da je sport zapravo, da sport ujedinjuje i da su sportaši ti koji su zajedno kada je to najviše potrebno. Na drugom katu poliklinike čekao se red na mjesto za darivanje krvi, a građani su se odazvali u pohvalnom broju. Među njima je bilo dosta novih darivatelja, ali i onih kojima je to dugogodišnja praksa. Već dugo vremena dajem svako 3 mjeseca dobrovoljno krv, tako da plan je stići oca koji je sad dao 58 puta, ja sam tek na 15 i moja krv znači puno više nekome nego što znači meni. Ovom prilikom pozivamo sve građane da dođu na drugi kat poliklinike Riječkog KBC-a i svojim doprinosom spase nečiji život.